Križančevo selo simbol je stradanja hrvatskog naroda Lašvanske doline, ali i cijele Bosne i Hercegovine. 22. i 23. i 12. i 93. pripadnici takozvane armije BiH ubili su 44 pripadnika Hrvatskog vijeća obrane i civila, a više dana nakon borbi pobili su i 30 zarobljenih pripadnika Hrvatskog vijeća obrane. Selo je opljačkano i spaljeno. Danas se u spomen kompleksu molilo za pokojne hrvatske branitelje, da im Bog udijeli svaku milost, kako je rekao viteški župnik fra Velimir Bavrka, ali se molilo i za invalide, za razvojačene branitelje, da imaju snage i strpljivosti nositi se sa svim teškoćama kojima su izloženi. Na molitvi u povodu obilježavanja 25. obljetnice osnutka Hrvatskog vijeća obrane Herceg Bosne na Križančevu selu bili su i najviši hrvatski dužnosnici u Ministarstvu obrane i oružanim snagama BiH. Mi, evo, u povodu obilježavanja 25. obljetnice utemeljenja Hrvatskog vijeća obrane smo u cijeloj Bosni i Hercegovini na prigodan način obilježili polaganje vijenaca, paljenje svijeća i naravno gdje je bila mogućnost da se organizira i sveta misa kako bismo na neki način odali dužnu počast našim poginulim braniteljima. Naravno, sjetili se i oni koji su živi, ali koji su invalidi, koji su dali dijelove svoga tijela za opstojnost naše domovine Bosne i Hercegovine, jer Bosna i Hercegovina je i naša domovina za koju se borili pripadnici Hrvatskog vijeća obrane. Danas evo ovdje nazočimo na Križančevom selu, sutra je u Čapljini centralno obilježavanje, odnosno preko sutra i u Mostaru, a kao što sami možete vidjeti iza sebe, tu se nalaze poginuli imena poginulih pripadnika na Križančevom selu za koje još niko nije odgovarao i ja se nadam da će pravosudne institucije Bosne i Hercegovine sigurno u što skorije vrijeme pokrenuti odgovornost onih koji su doveli do tako strašnog zločina. U svakom slučaju moramo znati da je organiziranjem HVO-a bio jedini put opstojnosti i opstanka hrvatskog naroda u tadašnjoj BiH, da nažalost u toj borbi mnogi od nas i učesnici preživjeli su, znači, ne samo strahote tog rata, neki su ranjeni, a ono što je najveća žalost, neki su i na tom putu dali svoje živote, ono što je najvrijednije, i nadam se da će i u budućnosti ostati uvijek trag na sve te koji su i u tim teškim trenucima bili spremni da brane prije svega samo svoje ognjište, svoj dom i svoj narod. Ove godine 25. obljetnica utemeljenja Hrvatskog vijeća obrane Herceg Bosne pada samo dan uoči Velikoga tjedna, tjedna muke i uskrsnuća, tjedna križa drvenog na kojem je Krist bio razapet. Ali na istom takvom improviziranom pripadnici armije BiH razapeli su živog i Ljubana Alilovića. Zapomagao je i dozivao brata da ga ubije. Ovaj to nije mogao učiniti. Bože, kako brata ubiti? Ljuban je na križu još satima zapomagao, ali sve tiše dok se napokon nije ugasio poput dogorjele svijeće. Razapet na križu. Krvnici nisu odgovarali. Razapeta Lašvanska dolina još uvijek iščekuje moralnu zadovoljštinu. Nje bez istine i pravde ne može ni biti.